Članstvo u savjetu je dobrovoljno, voluntaristički, dakle, ono je, nije ničim definirano, nije formalno. Nadalje, nikom ne mrete zabraniti da iznosi vlastite stavove. Ono što je važno reći... Njegovi su stavovi su protivni sa većinom članova. Apsolutno, ali dozvolite. I dozvolite. Na on radi štetu vama i cijeloj zemlji zapravo zbunjuje ljude. Dijelom bi se složio, ali molim vas, dozvolite mi da rečem ovu rečenicu do kraja, a onda ćete dobiti odgovore na ova pitanja, ali u prvom dijelu obraćanja već sam i sam naglasio važnost unisonih, jasnih, jednoznačnih poruka. Tako da nemam potrebe to naglašavati, složio sam sa tim, to je iznimno važno. Međutim, svako ima pravo na svoje stajalište. Ono što je bitno, nakon sjednice Znanstvenog savjeta, predstavnik vlade, neki dan sam to bio slučajno ja, iznosi službeni stav i zaključak tog sastanka. On je potpuno jednoznačan i unisan, a to je da cjepivo iznimno štiti. Nadalje, uslijedili su određeni komentari za koje bih rekao da nisu netočni, ali izolirani su i znanstvenicima su možda važni u dokazivanju činjenice da li su u pravu, da li nisu u pravu, ali zbunjuju javnost. Stoga još jednom molim sve, a najveći dio znanstvenika koji sjede u Znanstvenom savjetu pridržavaju se naših zamolbi da unisono izjavljujemo i iskazujemo naša promišljanja. Stoga to je tako. Ja ću vam isto tako reći, u jednom savjetu, loše kad svi imaju jednako mišljenje. To bi pokazalo da smo negdje pogrešili. Uvijek ta različitog mišljenja i njihova argumentacija može donijeti do onog što je najbolje. Ali to što izlazi van, kritiziram, molim da to ne bude tako i molim sve koji participiraju da budu svjesni iznošenja svojih vlastitih osobnih podataka i stavova na društvenim mrežama da moguće rade štetu. Konstatirat ću, većina članova Znanstvenog savjeta se pridržava naše preporuke, zamolbe i na tome im zahvaljujem. A molim i preostale da doprinesu jasnoj poruci koja ova vlada, koja struka mora poslati do javnosti. Stoga se ponovno treći put slažem s vama i konstatiram da to mora biti tako.